kako bi danas mogli konačno započeti sa radovima. Na dogradnji Osnovne škole Ante Kovačić, i što se tiče nove sportske dvorane, i što se tiče novih učionica, i što se tiče svih ovih sportskih sadržaja i novih igrališta koje će biti u prostoru škole. Ono što bi odmah na početku rekao jest da je ovo zadnja, u klasičnom smislu, trosmjenska škola u gradu Zagrebu. Znači, ova osnovna škola ima više od 1000 učenika, radi u 3 smjene i konačno sa dogradnjom novih učionica i sa novom sportskom dvoranom, jer ova postojeća sportska dvorana je mala i neadekvatna za potrebe škole, konačno će se barem i taj problem početi rješavati. Znači, ne znamo da nam je cilj ići prema jednosmjenskoj nastavi, ova škola ima trosmjensku nastavu, u tom smislu jedna od zapravo samo nekoliko škola u pravom smislu trosmjenskih u cijeloj Hrvatskoj. Tako da mi je, evo, doista drago da konačno ovaj projekt ide dalje, da danas počinju radovi, trebali bi se završiti u roku od 12 mjeseci, kako bi onda zapravo ova trosmjenska škola postala dvosmjenska škola, a onda u budućnosti sa izgradnjom novih škola u ovom kvartu i da idemo prema onom zlatnom standardu, a to je jedna smjena. Ova investicija je vrijedna oko 35 milijuna kuna sa PDV-om. To je novac koji je osiguran iz gradskog proračuna, međutim, mi se nadamo i prijaviti ovaj projekt na nacionalni program oporavka i otpornosti. Natječaj još uvijek nije raspisan od strane ministarstva, nadamo se da ćemo moći unatoč tome i prijaviti taj projekt, kako bi onda dobili i dio novca nazad, kako bi mogli uložiti u izgradnju novih škola iz proračuna. U svakom slučaju, novac smo osigurali, tako da radovi mogu ići i dalje. Bilo je malo kompliciranije javna nabava, međutim, to je sve riješeno i evo, drago mi je da konačno ćemo ići sa izgradnjom, to jest dogradnjom ove škole. Odjelno će imati novu odjelnu sportsku dvoranu, imat će novo igralište za nogomet, novo igralište isto tako i za rukomet, nekoliko igrališta za košarku, imat će različite atletske sadržaje, nova parkirna mjesta, znači u svakom smislu će se podići standard ove škole, ali ja rekao bih i kvaliteta života uopćenito u ovom dijelu, u ovom kvartu, u ovom dijelu grada, budući da znamo da su škole i u svakom smislu na neki način centri društveni zajednice koja lokalne, koja gravitira ovoj školi, da se različiti sadržaj dešavaju u školi, da se različiti sadržaj dešavaju u sportskoj dvorani novoj, tako da očekujem da i u tom smislu će se podići ne samo kvaliteta nastave u ovoj školi i za zaposlenike i za učenike, nego isto tako i kvaliteta života u cijelom ovom kvartu. Može. Ima još roda, ima još moće. Ništa, dečki, hvala i sretno.